Jesi li dolazio ti ikad uplakan kod mene kući da se žališ da te žena istjerala iz kuće? Ne. Dobro, jučer smo vidjeli da si plakao. Jesi plakao ikad napolje? Prigovaram Dira u emocije svjedoka. Ćao, dobro. Odgovor tako možete. Šta sam se udom, ovo je čisto provociranje njegovi pitanja, da pitanje je u sklopu ovog predmeta. Recite da ili ne? Ne. Dobro. Znači niste plakali. Dobro, možete objasniti šta se dešava u ovoma kad počnete plakati? Neće to sve. Odgovorite. Dobro. Da li je tebe sramota svoje djece kad plačeš, ti kao muškarac? Neću odgovoriti, svjedok.